rasterećen, igra meč, dajem sve od sebe. Ako je to dovoljno za pobedu, dovoljno. Ja ne mogu da igram iznad svojih mogućnosti. Ali potom, potom. Vidjet ćemo sutra kako sve bude funkcionisalo. Mislim da... така да го дадат и то ще бъде поставено по подходящия начин в бъдещия музей на клуба. Авто, ако не се запознае с него. Понеже беше невъзможно да се случи това с Паиси и с Софрон. Господин Парнел, арестуваме ви за отвличането на Стивън Стейнър и Тими Уайт. Кажи ми, кой от твоите близки те подтиква да се погрежиш за здравето си? Децата? Датата е 15 февруари 63-та. Станете, ако обичате. Утера. She make any sense to you? Yes. I know the history of the Keeper necklace. But we're missing the biggest clue. Where is the location of El Dorado? That's as far as we got. You're gonna have to find that on your own. Въпросът на зрителя има основание. И то е в липсата на един беженска политика на европейски... Да, държавата не е подготвена за този проблем, видя се. Европейски... I'm heading back. It's the booze! You've run out of booze! Е, моя перевичка. Можеш, нима мен, нема што проти. Я одлично знам, Сигу люди, те приша селе. Я тебе обожавам, ама не нема да истину. Я пričam istinu. Ja pričam istinu. Isto. A to što sam ja rekla Zorici Marković... Ne, mene bi, ja sam ju prima kažem svakome. Ali vi tražite. Svakome da. Da to ustane ovde za sto. Ne tražim ja. Ne ti, ne. Ti to kažeš, ti to kažeš drugo. Tako je što znam. Да се случи след някое разбъркване. Daljinskom upravljaču. Možete podešavati i željenu glasnost audiodeskripcije u odnosu na pozadinski zvuk. Poštovani gledaoci, vi gledate RTS HD. Slušate audio kanal namenjen slepim i slabovidim osobama. Ovaj servis se zove Audio Deskriptor i deo je Dolby Digital Plus tehnologije. Možete ga uključiti ili isključiti odabirom opcije AD na vašem daljinskom upravljaču. Možete podešavati i željenu glasnost audiodeskripcije u odnosu na pozadinski zvuk. Poštovani gledaoci, vi gledate RTS HD. Slušate audio kanal namenjen slepim i slabovidim osobama. Ovaj servis se zove Audio Deskriptor i deo je Dolby Digital Plus tehnologije. Možete ga uključiti.
Insistiralo se na postepenom savladavanju letačkih veština. Jedrilica je bila obavezna etapa obuke svakog pilota. Jedrilica je komplikovana stvar. Gomilu stvari je u igri. Znači, nema gasa, nema leva ruka, nema gas, nema gura, nema da... Kad ništa je, onda... They've been complaining about the towels again. Abend! Tatum, Dinamo je bio bolji od smeča, jedinstvo je sa 3-1 pobedilo Kolubaru u gostima, dok su najzbudljiviji duel večeri odigrale Bojkašice Crvene zvezde i Železnice.